sljedeće pitanje. Kako komentirate ovo prebacivanje loptice među koalicijskim partnerima? Tko je što rekao, tko je kako razumio? Prvo u slučaju poreza na nekretnine, potom sada ova ideja medijskog poreza. Pa ova koalicija u zadnjih dva tjedna izgleda kao da su svakodnevno uveli upuštajući trening, ono disciplinu potezanja, natezanja užeta sa seoskih olimpijada koje se godinama u Hrvatskoj održavaju, pa računaju i čekaju ko će biti pobjednik. Evo i posljednja istraživanja u tom smislu pokazuju da vladi rejting pada, najvećoj oporbenoj stranci HDZ-u stagnira, vašim laburistima raste. Protivnici vam međutim spočitavaju da govorite ono što narod želi čuti, ali ne ono što je realno ostvariti u datim okolnostima. Pa ti protivnici nisu uspjeli do sad pronaći ni jedan naš predlog koji je nerealan. Ja ih pozivam da to čim prije naprave. Doista rejting naše stranke raste, to nije sigurno zbog Viagre, nego dosljednosti i iskrenosti prema narodu.